shvaćate da tanje od ovoga ne može biti? ne mislim sad nego općenito valjda dva posto ljudi shvaća da smo došli do kraja i to je baš tužno gledaš u kraj jedne ere barem za honor po pitanju debljine telefona. S druge strane je puno vedra situacija kod Samsunga, jer se imamo čemu veseliti pošto oni imaju baš dosta mjesta za napredak, doslovno. Ali zato su doktorirali software. A Honor tu ima još puno pure za poje što bi rekli. I dok sam hoda okolo s Honorom, rijetko ko je skužio da je preklopan uopće. Namjero bi ga dao nekima u ruku kad me pitali koji je to telefon, pa ono, evo, evo reci mi ti, šta ti misliš? I svaki put, nakon čačkanja, malo vamo tamo, pa otvore kameru, aha, hm, da, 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 dobra kamera i onda skuže, pa ovo je preklopno. Da, toliko je dobar po tom pitanju. Dva fantastična zaslona upakirana u predivno kućište se iznenađujuće dobrim kamerama za preklopan telefon. Pogotovo kad su fotografije u pitanju s njihovim hardcore načinima fotkanja, za koje još uvijek nisam siguran kako se izgovara. I misli su i na popratne detalje, genijalno dizajniranu maskicu, kao kožno da one klizi iz ruke, a opet s ovim dodatkom oko kamera koji se otlopi tako da vam može poslušiti kao stalak i sa ovim malim mini preklopnim dijelom koji se preklapa kako da kažem. Ovo štiti ovaj bok. Ma, u svakom slučaju melina. Ko se ovoga sjetio svaka čast. Tako jednostavno, a opet iznimno funkcionalno. I opet kako god sam odušeljen sa hardverom, softverski me, ne mogu reći, ostavio onako nezadovoljnim, ali sam definitivno očekivao malo više od onora i cijelog tog preklopnog softvera. Dobra je stvar što ima mjesta na napretku i može doći na ovaj uređaj. Sve radi iznimno brzo. Naravno, tu je Snapdragon 8 Gen 3 s 12 GB RAM i 512 GB interne u startu. Nešto što u Samsungu morate dodatno platiti, jer 256 je stvarno malo za ovakav telefon. Super glatko iskustvo korištenja. Ovi preklopni telefoni su mi za igrice baš super. Nisu sve igre prilagođene na ovako velike zaslone, da se razumijemo i naravno da je ovaj najjači Snapdragon ipak nešto slabiji, iako isti u preklopnim telefonima, nego u ovim običnim telefonima jer ga je teže ohladiti, ali za emulator je to vrh. Neće se svi složiti, ali te stare igre mi pružaju više zadovoljstva od ovih novih koje su grafički definitivno generacijama ispred, ali su isprane, pune raznih pasova i ono samo plati i daj, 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 još para, a na kraju ništa. A zapravo najdraži dio ovoga telefona mi je taj što ga mogu doslovno danima koristiti bez da ga otlopim, jer je normalan telefon. Najnormalniji na vanjskom zaslonu mogu ispirati mozak na društvenim mrežama, dopisivati se, surfat po internetu, u konžici igrati neke igrice koje su namijenjene za taj, ajmo reći, vertikalni način rada. I to najnormalnije kao i na bilo kojem drugom telefonu. A opet kad počnem uživati u nekom sadržaju većem, nije bitno kakvom, mogu ga otlopiti i pogledat. I tu lagajno dolazimo do tih nekih sitnica, pošto, pazi ovo, kad je zaklopljen, pazi di su tipkice ovo za uključivanje i ispod ovih za kontrolu glasnoće, sve pet. Ali ove za glasnoću su na gornjoj polovici uređaja. Znači kad gledam YouTube dok je zaklopljen, tipke su mi gore. Kad ga otlopim, te tipke su mi dolje. Glup problem, ali mozak se nikako ne prilagođava što su malo lijevo, malo desno, malo gore, malo dole. Na Foldu, recimo, to je sve uvijek na istoj strani. Vjerojatno jer su imali dovoljno mjesta u debljem kućištu, ali čisto da se imamo oko čega veseliti, to bi mogo biti, ajmo reći, jedan hardverski pomak za Honor kad bi napravili to bolje. I naravno da bolji može biti procesor i neke razne komponente, o tome nisam pričao, nego samo kućištu koje je bolje od ovoga teoretski ne može ni biti, barem ne tanje. Problem je u USB-C utoru. I osim ako ga fizički doslovno ne maknu, Skučišta, ili ružno zadebljaju samo taj neki dio oko njega, oni nemaju mjesta stanjiti ovaj uređaj više nego što su ga stanjili. Ne kažem da ga želim još stanjeg, stvarno nema potrebe, ne kažem da je došao kraj. Možda eventualno 0,1, 0,2 mm ako negdje srežu nešto, ali to je otprilike to. Stvarno, ja ne znam kako bi ga drugčije napravili. Možda kad bi napravili, ajmo ja reći, jedan kraj malo deblji pa da ide prema tanjem, već smo imali takvih uređaja, pa ajde, to bi možda, možda, ali dalje od ovoga ne ide. I pazi šta su napravili. U to tanko, inženjersko čudo, negdje tu. Između dva zaslona okvira, svih komponenti matičnih ploča, kamera, čega, sve ne, tu ispod, ugurali su ne 5000, nego 5150 mAh bateriju. Kako? To je toliko tanko, mislim, ne znam di, na koji način. Pa nije Bluetooth baterija, ono u cloudu pa da je skineš pa da imaš više baterije. Ok, za Samsung shvaćam kako su ugurali 4400 mAh i još se pitam gdje imaju još naš mjesta, gdje, gdje je luft taj u odnosu na ovaj telefon, zašto nema veći još bateriju, to svaćam. Ali ovo, mislim svaka čast. Ali, a zato je Samsung doktorirao software. Honor je ultramućan, ali te neke sitnice. Pazi, na foldu složiš vanjski zaslon kako hoćeš. Unutrašnji, kako hoćeš. Ne koristiš iste aplikacije na veće i manje zaslonu, ono, jer imaš tu mogućnost. E, na Honoru, ono što je vani na glavnom zaslonu, to je lijevi dio unutrašnjeg, a ovaj desni zaslon kao je desni na vanjskom. Mislim, jel, jel svaćate, kako pomakneš jednu ikonu, to se automatski pomakne i na drugoj strani. Mislim, zašto to... Čemu? Zašto mora koristiti s Nema smisla. A ova donja traka s aplikacijama, desno imamo ove tri i tu negdje na zaslonu, iste tri te aplikacije, jer su to kao zadnje korištene, njih ne možeš promijeniti ili prebaciti negdje. Samsung je jednostavno to bolje organizirao, da ne ulazim previše, ali sitnica ima. Circle to Search, doće valjda i na Honor, ali trenutno toga nema kao i tih nekih ostalih AI trikova. I neke osobne stvari, tipa skeniranje QR koda. Na Samsungu uperiš kameru i on ti odmah izbaci hoćeš li kliknuti na link. Na Honoru uperiš kameru, čekaš i on se sjetiš, a pa da, pa moram još ovaj gumb tu kliknuti. Ne mogu reći, Honor je kažem stvarno izma moćan sa softverom, malo ljudi zna da ima i on svoju verziju Dexa, ne zove se Dex, nego Magic nešto, nije ni bitno. Uglavnom ima i to, ima i podršku čak i za olovčicu. Isto kao i Fold, što malo ljudi zna. I ima stvarno i multitasking opcija i svega. Sve je to super. Samo tih takih sitnica ima koje definitivno bi trebalo biti možda malo bolje, ako mene pitate. Ali kažem, multitasking, nemate brige. Samsung može malo intuitivniji, lakše mi je nekako posložiti, ali više je stvar navike nego objektivna prednost, jer skoro sve što može Samsung, može i Honor. Ako je multitasking na telefonima, baš vaš naravno. Ono što mene oduševljava je taj hardcore dio, koji je preslajen na 200 seriji, fantastičan set portretnih načina. Ono baš ljepota. Ali nije do portretnih načina, nego boja i toga kako ta fotka izlakaju uhotite. uhvatite. Ima tu još u opcijama i raznih tih filtera u startu koji su prije bili ono, ne baš za korištenje, ali sad kad su zaposli profesionalne ekipu da složi nešto što će zapravo ih htjeti i koristiti, to izgleda stvarno dobro. I na Samsungu i može to malo fali u startu, iako realno, ruku na srce, sve te stvari koje imate, taj filter i taj džir, danas sutra možete dodati na bilo koju fotku putem neke od bezbroja aplikacija, unutar play trgovine ili bilo čega. Tako iako je prednost što imate to u startu, znaš, možeš to i nakon dobiti. Ali opet je lijepo imat. I kažem, kao što su u softveru, sve te sitnice na Samsungu možda malo bolje, tako mi je i s kamerom ono nekako ipak draži za fotke i u ovih par primjera što sam pokazao, bolje, gle, ne, nije uvijek, ali da biram između kamera, uzeo bi Honora. Samsung do duše, po meni ima malo bolji video, s tim da Samsung ima čak i snimanje u 8K rezoluciji, a Honor ima samo u 4 što mi nema baš nikakve logike. Senzor bi trebao podržati 8K video, procesor ima dovoljno snage, sve tu paše, ali jednostavno nema. Ima tih nekih, kažem, sjetnica na tom Honoru, ali jedna je ključa koja mi je baš ono, stvar kupio bi ovaj uviđaj, kupio bi ga. Ali, vibracija Znači, brat mi je stvarno očajno. Znači, to, to je tako mliječno, ja vam to ne mogu opisati. To, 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 to ne možete... Ja vam dao da vi to osjetite, ali nećete se ni osjetiti. Svačite ćemo još to E, sad. Samsung, kao što sam rekao, doktorirali su software i oni znaju da je njihova vibracija na Foldu onako malo bolja nego na Magicu, ali šta su napravili? Oni su softwarski dodali da vam zvučnici, stereo zvučnici koji su super na oba telefona, rekao sam to valjda već, vrlo slični, ali puštaju vam zvuk vibracije dok vam telefon vibra, čujete i kroz zvučnike, tako da iako možda ne osjećate u džepu, vi čujete taj zvuk blz, sitnice, sitnice ali genijalne sitnice. Dobro, ok, neko će sad reći, ako imaš pametni sat, mislave, ti banem imaš, možeš si uključiti obavijesti, i da, ali ja ne želim imati sve obavijesti na pametnom satu, zato što mi onda ruka cijeli dan, ono, trese se bez veze. Jednostavno, ne volim to. Ok, nije bitno. Ajde, skratimo cijelu ovu priču. Znači, ono, fantastičan telefon, ima tih par snica kao što je ovo, što sam rekao, vanjski zastup, unutrašnji zaslan što nije razvojeno i ta vibracija, ono, deal breaker za mene, ali, brate, mili, ovo je spektakl od telefona. I znate šta je najbolja stvar za kraj? Znači, s ovim telefonom, onrom, možete vidjeti kako će Samsung Fold 9 izgledati za par godina. Da, da, i eto, toliko od mene za danas, vidimo se ići put. Aj bok!